Neugodno sam se iznenadila ostavljenim minusom, odnosno neplaćenim obvezama, a zatim i načinom na koji je gradska uprava funkcionirala. Ciljevi koje smo si postavili su da poslovanje gradske uprave bude kvalitetnije, učinkovitije i transparentnije, te da u potpunosti radi ono što joj je posao, da bude tu za građane te rješava njihove potrebe, rekla je gradonačelnica Čakovca Ljerka Cividini govoreći o polugodišnjem izvješću o svom radu. Dodala je da je naglas stavljen na obitelji, djecu i mlade. Većinom glasova usvojena je odluka kojom je predviđeno 500.000 kuna za poticanje kupnje nekretnine u ruralnim dijelovima grada, a iznos pojedinačne potpore je od 30 do 50 tisuća kuna. Usvojene su i odluke koje se odnose na one najmlađe. Pilot projekt koji će započeti sa upisom u novu školsku godinu, gdje nažalost imamo obitelji koje sa dvoje ili više svojih školskih đaka nažalost nemaju sredstava za sufinanciranje same užine, pa onda djeca se ni ne hrane u školama. Tako da smo zamislili da objedinimo javnu nabavu za sve naše osnovne škole, da na taj način u biti stimuliramo naše OPG-ovce i nabavljamo robu iz domaćeg tržišta i financiramo barem jedan obrok svim školarcima u našim osnovnim školama. Vijećnici su dali suglasnost dječjem vrtiću Cipelica za uređenje društvenog doma Slemenice, gdje će se formirati dvije jasličke skupine. Upisom u predškolski odgoj imali smo najveću listu čekanja upravo za jasličare, tako da je čak 46 jasličara nažalost ostalo bez svojih mjesta u našim predškolskim ustanovama i u privatnim ustanovama na području grada, tako da smatramo da će ovaj jaslički kapacitet na području Slemenica omogućiti siguran smještaj djece za jasličku dob. I ono što je dobro, to je da se te jaslice napokon otvaraju van samog centra grada, znači ponovo ulazimo na nekakvu administrativnu granicu grada, gdje u same Slemenice u taj dio mogu voziti i roditelji iz Mačkovca, Žiškovca, Slemenica, čak i iz nekih drugih područja koji su onda u biti troškovno samom vrtiću puno prihvatljiviji. Prihvaćena je i odluka o uvođenju nove godišnje nagrade za mlade od 15 do 30 godina koja će nositi naziv Adama Zrinskog, a dodijelit će se na svečanoj sjednici uz Dan grada Čakovca. Donijeta je odluka koja se odnosi na strategiju razvoja urbanog područja Čakovec, koji će omogućiti prijavu na ITU mehanizme i od 2021. do 2027. imati na raspolaganju oko 20 milijuna eura za projekte. Ujedno je odlučeno i kako će Čakovec pristupiti LAG-u Međimurski doli i Bregi. S obzirom da je to LAG koji je nama prostorno bliži, da je to područje u koje su već uključeni neki naši obiteljska poljoprivredna gospodarstva i na taj način mogu ostvariti određene benefite i za svoj razvoj i za proširenje i ulaganja. Osim OPG-ova, tu benefit onaj koji može imati grad, to je na primjer da su mnoge općine naše kroz LAG-ove uredile brojna dječja igrališta. Smatram da grad Čakovec pa i naši mjesni odbori imaju nedostatno dječjih igrališta, da i ona koja postoje zahtijevaju obnove i razvoj, možda i drugačiji način igrala nego su ona bila do sad, i vjerujem da ćemo kroz rad i uključenje u sam taj LAG Međimurski doli i Bregi omogućiti dodatna sredstva iz nekih drugih izvora. Gradonačelnica je podsjetila i da je počela isplata uskrsnica u iznosu od 200 kuna za umirovljenike s mirovinom manjom od 2001 kunu. Uskrsnice se mogu podići u zgradi gradske uprave.